Samo na 3 sata u Zagrebu, Hervinfašta, predsjednik parlamenta u Tirolu, stigao je posjeti Ivi Sanaderu. U zatvorskim uvjetima već su se sreli prvi put u ekstradicijskom pritvoru u Salzburgu. I'm a very good and old friend. Jako smo dobri prijatelji već 30 godina i njegovu obitelj poznajem jako dobro. Ovo je privatni posjet, no mnogi me evropski parlamentarci pitaju za njega. O Sanaderovoj situaciji izvijestit ću na plenarnoj sjednici Vijeća Europe idući tjedan. Čini se da neće baš lijepo govoriti, jer hrvatski zatvorski običaj prilično su ga iznenadili. Ne razumijem zašto nije sam, svaki drugi običan čovjek imao bi ovakvu situaciju ćeliju samo za sebe da može čitati i raditi. To nije uobičajeno. Ne znam za situaciju u Hrvatskoj. Uvjeren je u Sanaderovu nevinost, ali nije najsigurniji da će mu u Hrvatskoj pošteno suditi. Bio sam isto tako i u Ukrajini po službenoj dužnosti prije 40 dana, gdje se vodio slučaj protiv Julije Timošenko. Mislim da bi Sanaderov slučaj mogao biti sličan njezinom. O skorim izborima nisu razgovarali, samo o ulasku Hrvatske u Europsku uniju, te nadama bivšeg premijera da će svoje prvo suđenje dočekati na slobodi. O tome sud odlučuje sutra. Mi naravno ćemo tražiti da se njega pusti na slobodu, obzirom da smatramo da više nema uvjeta da taj pritvor egzistira i dalje. Iako je Sanaderova imovina blokirana, obrana je očito pronašla način da skupi novac za jamčevinu. Još uvijek nismo u cijelosti odlučili da li ćemo ići na tu soluciju ili nećemo. Najvjerojatnije hoćemo, ali to ćemo točno znati sutra. Visina jamčevine? To ćete sve čuti sutra. U međuvremenu ustavna tužba koju je obrana podnijela jer je u rujnu Sanaderu istražni zatvor produljen za 2 mjeseca zbog opasnosti od bijega, odbijena je. Ustavni je sud odlučio, povrede ustavnog prava nema.